Banksy je pseudonim poznatog britanskog crtača grafita nepoznata identiteta, no uz toliki publicitet mnogi misle kako bi morao postojati netko tko ga poznaje, no još takvog nisu našli. On je prava enigma i to je ono što fascinira. Subverzivne političke poruke koje Banksy prenosi svojim šablonama i skulpturama mogu se pronaći na ulicama, zidovima i zgradama diljem svijeta, od Londona do New Yorka. Zbog njegovih radova skidaju se čitava pročelja i zidovi, a na aukcijama se radovi prodaju za više milijuna funti. Banksy je jednostavno izveo fantastičan PR trik. To je pseudo-anonimnost, hrani medijski apetit i dok ne saznaju tko je on, neće odustati. Banksyjeva djevojčica s balonom je veoma prepoznatljivo umjetničko djelo. Izvorno djelo prikazuje djevojčicu koja je zbog naleta vjetra izgubila balon u obliku srca. Na stubištu je ugravirani mali citat koji kaže: "Uvijek postoji nada." Subjekt za kojeg se čini da je umiješao u nerede nosi rupčić preko lica i kapu unatrag, te je prikazan naoružan buketom cvijeća umjesto molotovljevog koktela. Ovu Banksyjevu matricu uklonio je Collection Council nakon pritužbe na rasizam. Freska na kojoj je prikazana skupina golubova s transparentima protiv useljavanja smatrana je previše kontroverznom i otvorenom za mogućnosti pogrešnog tumačenja ili je samo pogodila u pravo mjesto. Premda su mnogi mislili da je riječ o metenju pod tepih problema AIDS-a u Africi, pokazalo se da je ovo portret sluškinje po imenu Laine, koja je Banksy očistila sobu u motelu u Los Angelesu i koju je naslikao misleći kako su nekad samo najbogatiji mogli naručiti portrete, kao jedan odgovor na odnose bogatih i siromašnih. Na slici je prikazan slikar umornog izgleda koji stoji pored naizgled naslikane riječi: "Slijedite svoje snove", s službeno ovjerenim otkazom države. Ovaj rad je jedno od najpoznatijih Banksyjevih dijela. Pronađen je u Melbourneu u Australiji. Prikazan je beskućnik koji ne želi fizički novac, već traži stvarne, trajne društvene promjene. Ovaj grafit prikazuje dijete koje gleda prema naprijed kao da ulazi u more. Drugo dijete iza njega gleda preko ramena, a treće dijete u strašnom dijelu čamca izgleda kao da se naslanja sa strane noseći kantu. Prevod umjetničkog djela glasi: "Svi smo u istom čamcu", a to nije potrebno tumačiti. To je moj izbor iz Banksyjevih grafita. Ako vam se svidio video, like i subscribe bi bili od pomoći.